Manifestacija Svjetski dan poezije koja je uvrštena u kalendar UNESCO obilježava se 21. marta svake godine u svim značajnijim kulturnim centrima svijeta. Cilj je da se oda priznanje nacionalnim, regionalnim i internacionalnim poetskim pokretima kroz promovisanje i posticanje čitanja, pisanja, objavljivanja i proučavanja poezije širom svijeta. Ovaj dan osmišljen je s namjerom da se javnost podsjeti na snagu i važnost pjesničke riječi koja je na margini društvenog interesovanja, a također da se podrži jezička raznolikost. Obilježavanje Svjetskog dana poezije bio je povod da danas posjetimo Narodnu biblioteku dr. Ejup Mušović, u kojoj smo zatekli vrijedne bibliotekare u razgovoru sa svojim najmlađim čitaocima kojima uvijek rado pomažu u odabiru prikladne poezije. Knjiška atmosfera, prijatan ambijent i ljubaznost zaposlenih u biblioteci uticali su na to da čujemo par recitacija od učenika osnovne škole Seida Fazlića i Imane Hot, a njima se pridružio i srednjoškolac Almin Smajlović koji je govorio stihove svoje pjesme. Pismo učitelju Hajrojkić, zagrli učo svoje prvake, ne daj da se plaše i stide, nježno otključaj njihovu dušu i u snu da te veselog vide. Neka ti sunce na licu sija, sklanjaj sa čela munje i kiše, u duši prvaka nek radost klija, da se u školi slobodno diše. Zalivaj dobrotom dječi u dušu, igraj se s njima čak i žmurke, da im izraste znanje i sreća, kao poslije kiše pečurke. Ne mjeri strogo dječja slova, nek ti je đačka greška i draga. Ispuni školu radošću do krova, strogost i ljutnja nek idu do vraga. Ponudi porciju igre i sporta, jer taj zanat svi dobro znaju. Neka je škola slatka ko torta, a đaci sretni ko zagrljaju. Donesi djeci najljepši cvijet, stvaraj u školi veselu bajku, da knjigu zavoli dječji svijet kao što voli svoju majku. Čekajući suton u pustinji, ostadoh sa hijenama, koje otpjevaše mi hvalospjev lobanje i postadoše libijska djeca nijema, sretoh ujaka, stresoh mu peruce jakne. Kaže on, perutam se. Hvala. Moja kuća. Moja je kuća velika, toliko velika da i nije kuća. To je palata i nije od cigle, sva je od zlata. Toliko je velika da u nju mogu da stanu sve moje radosti i igre, smije, lutke i knjige, očevi savjeti i majčine brige. U njoj ima mjesta za sve moje drugare, pisma i spomenare, crteže nove i stare, za moje ljubimce, želje i snove, mirise kolača i haljine nove. U mojoj kući ima puno boja i kad u nju uđeš, osjećaš da je to kuća tvoja. Ona umije da prigrli, da zagrije i u njoj nikada dosadno nije. Moj babo je na plafonu od stare lampe napravio mjesec i zvijezde. Pa uveče kad hoću da zaspim, meni se čini da na oblacima plovim po mjesečini i tako ušuškana kao u gnjezdu mogu da dohvatim svaku zvijezdu. U njoj ima mjesta za 1001 priču i još bajki 200. A priče ko priče, sve jedna na drugu liče. Nekada davno u nekom dvorcu živjeli kralj i kraljica i njihova ćerka jedihnica. Nastavak nikada nisam uspjela da čujem, jer na samom početku ja na oblacima ka svojim snovima putujem. Kako rastem sve više shvatam da moja kuća liči na dvorac u priči, a da kralj i kraljica imaju poznata lica.
Zato je moja kuća tako velika da to i nije kuća, već palata. Da nije od cigle, već od samoga zlata. Da može i ovako da počinje bajka. U kući sa tri sobe živjela jedna vesela djevojčica, njen dobri otac i divna majka. Narodna biblioteka dr. Ejup Mušović ovih dana ubrzano privodi kraju pripreme oko organizacije 17. po redu smotre recitatora pod sloganom Pjesniče naroda mog, koja će se održati 12. aprila.